U povodu Svjetskog dana poezije, mladež HDZ-a Brodsko-posavske županije u prostoru gradske knjižnice organizirala je večer poezije. Cilj i zamisao bila je predstaviti mlade i do sada neafirmirane autore poezije s područja županije. Mladež Hrvatske demokratske zajednice malo je napravila nekakav zaokret u radu mladeži. Dakle, mi imamo i političkog djelovanja i nekakvog humanitarnog djelovanja, ali evo, odlučili smo se promovirati izvrsnost. Dakle, mlade izvrsne ljude koji su se ostvarili u nekakvim područjima kojima se oni bave. Dakle, ovdje su mladi umjetnici sa nama koji su već prepoznati od strane struke, koji su izdali nekakve zbirke poezije i neki koji traže, dakle, izdavače. I mi smo odlučili kao mladeža, kao jedna organizacija koja zaista ima mogućnost predstaviti mlade ljude u nekakvom dobrom prostoru, kao što je gradska knjižnica. Uzeli smo prostor, dakle, angažirali mlade umjetnike i priredili smo im jednu večer u kojoj će oni predstaviti svoj rad. Mlada studentica prava Angela Bjondić bila je jedna od autora koji su se svojim pjesničkim izričajem predstavili publici. Angela iza sebe ima jednu izdanu zbirku poezije. Od najranijeg djetinjstva pišem poeziju, ukupno negdje oko 12 godina. Ovo je moj prvi rad, prva zbirka koja je dakle izdana u nakladi Udruge povjesničara i baštenika zavičajne starine Slavonije, Baranje i Srijema u prosincu 2012. Josip Rakić i Antonio Gavran također su se predstavili vlastitom pisanom riječju. Stihove poezije sa zadovoljstvom su podijelili s javnosti, a večer ocjenjuju sjajnom idejom i prilikom da se čuje glas mladih i talentiranih pjesnika koji se do sada nisu imali priliku predstaviti. Ja nisam baš dugogodišnji pjesnik, u biti jesam, ajde da kažem, početka srednje škole, ali to je povremeno. Zapravo napišem onako kad mi dođe baš neka inspiracija, kad nađem neku priču, jer moje su pjesme možda malo specifičnije, se radi o povijesnoj tematici, etno našega sela, tako da jednostavno baš kad imam temu, evo onda bude neka i pjesma. U svakom slučaju da je jako dobra stvar, mislim, zato što nema svako mogućnost izdati, jer mislim, rijetko koji će vam danas nakladnik uopće sam izdati knjigu ako to ne bude neko koji je sforcirano, ali naprimjer, ja sam to preko interneta isto neke stvari poslao, pa su ljudi to čitali iz drugih zemalja, evo naprimjer, s njim se mogu pohvaliti da imam tako obožavatelja iz drugih zemalja, ali ništa nisam konkretno još evo izdao. Mladež HDZ-a tako je ponovno uspjela okupiti mlade oko zajedničkog cilja, a to je afirmacija i promocija njihova rada i truda te svesrdna pomoć. Mladi pjesnici svijetli su primjer hrvatske mladosti u kojoj itekako uživaju pišući poeziju, koja je sinoć znala pronaći svoj put do publike.